Drage moji, evo me u kukuruzu. Šetam ovdje gotovo svakodnevno i ono gdje sam našla fascinaciju, a to nastojim uvijek pronaći, to je ovaj kukuruz koji je GMO. To znate svi jako dobro što to znači. A kako još možemo znati koji je to kukuruz GMO? Možemo jednostavno vidjeti da takav kukuruz uopće nisu dotaknule ptice. Dakle, evo vidite, one bi do sada već došle i malo se nahranile. Obično krenu odozgo prema dolje i pomalo si uzimaju si ova zrna kukuruza. Međutim, ovdje se to nije dogodilo, zato što niti ptice ne žele jesti nešto što je GMO. Očito njima to ne šmeka i ne privlači ih, a ni miris, niti okus. Ovdje na drugom polju vidimo kukuruz koji nije GMO i njega su ptice već dobrano popapale, načele su ga, jer im očito šmeka. Dakle, jednostavno se vidi ovdje da je on načet i to nam puno govori da ono što neće niti ptice, niti bilo koja druga životinja dodirnuti, ma nije to dobra hrana niti za ljude. Eto, toliko, doviđenja, do slušanja.